s pogledom na Buško jezero. Na putu prema Tomislavgradu smješteno je ekoselo Grabovica, u koje više od deceniju ljudi rado dolazi po svoju dozu mira i ljepote. Dječački san Joze Ćurkovića ogleda se u svemu što oko posmatrača može da vidi, a slika u kamenu govori bolje od riječi. Jozo ko mali dječak je pošao ovdje sa svojim ocem raditi tada seljačke poslove. Obavljao je, obrađivali su njivu sa volovima, zemlju i koji je ostala većina ljudi bio je prisiljen otići negdje vani. Opet, kao i ostali naši što su otišli vani, uspio je u životu, ostvario neke svoje snove, a jedan od tih snova je bio ovo ekoselo. Vratio se u rodno mjesto i prije 13 godina počeo gradnju oaze mira. Jozo je odabrao baš ovu lokaciju gdje se rodio da potakne turizam i ovo dakle je on rođen. I svoje ljude domaće je zaposlio i svašta nešto, da bi, jer on, kako on kaže, da bi bio sretan, on mora biti sretniji ovi okolo. A sreća je za jedne šetnja pokraj jezera, druženje sa životinjama, dok se drugi vesele dobroj partiji tenisa ili fudbala. Kad prođete Buškim jezerom možete sresti dosta i kupača u ljetnoj sezoni i u ovo vrijeme ribara i ljudi koji voze svoje čamčiće, kajake, brodice. I baš u sklopu Buškog jezera napravili smo ispod našeg kompleksa autokamp sa 50 parkirnih mjesta koji je isto u obliku ekosela odrađen sa prirodnom ogradom, znači voćkom pregradom i prelijepim pogledom na Buško jezero. Ekoselo Grabovica posjeduje i mini zoološki vrt sa domaćim i divljim životinjama, konji, srne, magarci, jeleni, poniji. Samo su neke od vrsta kojih možete vidjeti u ovom zoološkom vrtu. Naravno, sve one najviše zaokupljaju pozornost djece kojima omogućujemo i da se pobliže upoznaju sa nekim od vrsta. Tu su još i dječja igraonica na otvorenom, teniski i nogometni tereni, te konjički klub. Jahanje i konjički klub su izuzetno popularni tijekom cijele godine, te uz našeg vodiča svi, pa čak i oni neiskusni, imaju priliku upoznati se sa tim sportom. Kada se relaksirate onako kako vam je po volji, prije pravog seljačkog ručka posjetite i pećinu koja je dijelo ljudskih ruku. Špilja na prvi pogled izgleda kao da je ovdje stoljećima postavljena, a u stvari nije, nego je pravljena vještački. Arhitekti, dečki koji su radili na gradnji ove špilje, našli su se bili u jednom problemu, kako da to izgleda prirodno, ovo krovište, a kako ga postaviti. Onda su se neki od njih dosjetili, prvo smo napravili okolne zidove i unutra smo napunili ih pune pijeskom. Na taj pijesak smo naslagali nepravilne oblike kamenja i iznad naljeli betonom. Kada je se izbacio taj pijesak, špilja je sad takva kakva jeste. Osim pećine koja ima religijski značaj, tu je i krst koji namjeravaju prijaviti za Guinnessovu knjigu rekorda. Ali on je 22 metra visok, sav od betona napravljen. Ispred njega ima kapelica koja ide u volt polukružno. Pošto sve obiđete, vrijeme je da se odlučite za jedno od starinskih jela. Mi smo birali seljačku tavu. Jedno od naših jela koje možemo predstaviti je seljačka tava, po kojoj su naši preci stari pripremali kada bi želeli da počaste nekoga koji bi im došao u goste. Sama tava se sadrži od telećeje ruže, upržena sa lukom,
uz dodatkom kapule, bijelog luka i ostalih začina. Uz ovo vrlo jednostavno i ukusno jelo u Grabovici imaju i svoj specijalitet. Plata Eko Selo, plata sama kao plata je naš izum. Htjeli smo nešto da ponudimo gostima što znamo da to vole. A nazvali smo je plata Eko Selo, po tom nekom jer ono deluje previše bogato, sastoji se od bifteka, ramsteka, telećeg kotleta, prilogom po želji. Sve što pojedete u Eko Selu Grabovica domaćeg je porijekla, nabavljeno kod lokalnih seljaka i u skladu sa Jozinom željom da pomogne svom narodu i zemljake vidi sretne.